penguinoriabook.com Em, guten morgen. Dobro jutro. Godag. Dobar dan. God ettermiddag. Dobar dan. Kun natt. La ku Vašu snil? Molim. Vašu gu? Nema na čemu. Jo? Ja? Da. Naj? Ne. Gu? Dobro. Dole? Loše. Higgili o mjotu daj. Drago mi je. Vora fra? Odakle si? Vojore. Što radiš? Ver telefonnumere ditt? Koji je vaš broj telefona? Tak så mye. Hvala puno. Jeg beklager. Ja beklager. Žal je De hores bra ut. To zvuči odlično. Ja forstor ike. Ne razumijem. Kan du ijenta det, er du snill? Možete li to ponoviti, molim vas? Kan du hjelpe meg? Li mi pomoci? Hvor mye koster denne? Koliko ovo kosjta? Hvordan kan jeg hjelpe deg? Kako vam mogu pomoci? Vennligst ring meg. Molim te nazovime. Ikke noe problem. Nema problema. Gratulerer med dagen. Vær forsiktig. Budi oprezan. Ikke bekymre deg. Ne brinite. Hjelp. Pomozite. Hvordan har du det? Kako si? Jeg kan ikke Ne mogu te čuti. Jeg liker deg ikke. Ne sviđa mi se. Gi meg beskjed min hjelp. Ako vam je potrebna moja pomoć, Javite mi. Ja elsku te. Volim te. Er gla. Sretan sam. Ja er je Ja har iket tid no. Jako sam zauzet. Sad nemam bremena. Ja synes te er bra. Mislim da je jako dobro. Boret et ojeblik. Samo trenutak. Selvfølgelig. Næravna. Penguin-og-earbook.com. Jeg, jeg ønsker … Jelim. Jeg vil ikke. Ne-Jelim. Hvor? Gdje? Er? Gdje je? Vorar. Gdje je? Vorar toaleta. Gdje je zahod? Vor Koliko? Vor mije koster det, eller, hvor mye koster det? Koliko to kosta, ili, koliko to košta. Klokke, klokka. Sat, sat. Nor. Koje vrijeme? Nor. Kada? Du har. Imaš. Har du, har du. Imate li, imaš li. Jeg forstår. Razumijem. ikke. Ne razumijem. Forstår du? Da li razumiješ? Det To je. Er Jeli. Hvor er gdje je željeznička postaja? Ura ratoljetna, vašu snil. Gdje su toaleti, molim vas? Til jarnbanestasjonu, vašu snil. Do željezničke stanice, molim. Til fliplosen, vašu snil. Na aerodrom, molim. Ja bih li Volio bih. Bi Jeg vil ha taxi. Til og med jeg taxi. Jeg heter Anders. Hva heter du? Mitt navn Anders. Hva heter Jeg heter Maria. Mitt navn er Ditt etternavn? Ditt presime. Hva er jobben din? Hvilken er din jobb? Jeg er fotograf. Ja sam fotograf. Was studerer du? Što studiraš? Ja studerer engelsk. Učim engelski. Hvor bor du? Gdje živiš? Hva heter du? Kako se zoveš? Ja heter Anna Pettersson. Moje ime je Anna Pettersson. Hvor kommer du fra? Od kuda dolaziš? Jeg kommer fra Uppsala, men jeg bor i Stockholm. Dolazim iz Uppsala, ali živim u Stockholmu. Hva er ditt Koja je tvoja profesija? Am ja sam er bussjåfør. vozač autobusa. Tre. Tack u farväl. Hvala i doviđenja. Odeja. Doviđenja. Varun avara. Kakvo je vrijeme? Voleš spisa? Što bi volio jesti? Tack så so mycket. Hvale puno. tak skall du ha. Hvale vam. Hotel bellman, god morgon. Hotel bellman. Dobro jutro. Kumon, har du et ledig Dobro jutro. Imate li slobodnu sobu? For en person. Za jednu osobu. Ja, for en person. Da, za jednu osobu. For Za danas. Naj i morgen. Ne, za sutra. For en natt. Za jednu noć. Naj, i seks netter. Ne, šest noći. Ja, vi har et ledig rum. Da, imamo slobodnu sobu. O, da je er flot. Bor mi je da? Oh, to je odlično. Koliko je to? Et euro per natt. Sto euro po noćenju. Vavilju spisa? Što bi volio jesti? To spesielle smørbrød, takk. Dva posebna sandwichar, molim. Og å drikke? I piti. En stor pil hos vann, vær så snill, etter måltidet? Veldig lager i Vodu, molim nakon obroka. Kan jeg betale? Moguli platiti. Sikkert, det vil være åtten euro. Sigurdno? To će biti 18 eura. Tak. Toga je desvera. Hvala. Vlak kasni, nažalost. Ja, tenem fotbal kamp i Madrid. Da, u Madridu je nogometna utakmica. Ja, ja skal dit oso. Norkomer Da, ja idem tamo. Kad će doći vlak? Om en halvtime. time. starter kampen. Za pola sata. Kada utakmica počinje. Ja vil ha til reise. Želim kartu za putovanje. En til. Ulaznica za. Toge til Madrid. Vlakom za Madrid. Toge fra Madrid. Vlak iz Madrida. Toget fra Madrid til Paris. Vlak iz Madrid za Paris. Først. Pervi. Førsteklasse S. Andre klasse. En enveisbillett. Karta ujednom jednom smeru. En tur-retur-billett. Povert na karta. Ingen røyking, ingen røyker. Nema pušenja, nema pušača. PenguinAudiobook.com Fira, u går bussen til München? Gdje je autobu za München? Vilket nummer? Koji broj? Vilket sete? Koje sjedište? Sjetu numar 5. Sjedište broj 5. Sete baš Kartu za rezervaciju mjesta. Timeplan. Timeplan. Raspored. Raspored. De første toge. Prvi vlak. Det andre toget. Vlak. Neste tog. Vlak. Det siste toget. Vlak. Pengene. Novats. Banken. Banka. Hvor er banken? Hvor er banken? Hva er ut av vekslingskontoret? Menja. Jeg vil bytte litt penger. Htio bih promijeniti novac. Osjepa, Kupiti. Ja vill sjepa euro. Htio bih kupiti euro. Valuta kusin. Tečaj. Va valuta kusin, vodoma valuta kusin. Koliki je tečaj, kakav je tečaj? Ja vilj hajt bedre rum. Htio bih bolju sobu. Jeg ja vil ha et bad. Htio bih sobu u skupaonicom. Hvor mye koster det? Koliko to kosta? Veldig lyrt. Vrla skupo. De er for dyrt. Preskupo je. Har du et billigere rom? Imate li jeftiniju sobu? Har du nøkkelen? Imate li ključ? Det Radi. Det fungerer ikke. Neradi. Dusjen er ødelagt. Je jeg vil gjerne reservere, jeg vil reservere et rom. Til høyre. Nadesno. Til venstre. Naljevo. Ta til høyre, eller gå til høyre. Skreni desno, ili idite desno. Snu til venstre. Skreni lijevo. Rett frem. Ravno naprijed. Hjørne. Kut. Rundt Iza ugla. Gaten. Ulica. Den andre siden av gaten. Sveda ugla. Enden av gaten. Kraj ulice. Så langt som til banken. Sto se tyche banke. Så langt som til hjørnet. Sveda ugla? Til enden av gaten. Do kraja ulice. For hvor mange personer? Za koliko osoba. Ja vil ha et bord for to. Htio bih stol za dva osobe. Ja vil gjerne ha dette bordet. Htio bih ovaj stol. Ja vil gjerne ha den der borte. Volio bih onu tamo. Et anant bord. Drugi stol. Har du et annet bord? li drugi stol? Vindue. Prozor i nærheten av vinduet, eller, i nærheten av vinduet. Blizu prozora, ili, u blizini prozora. Menyen Jelovnik molim. Regningen takk. Račlu molim. Inkludert. Uključeno. Er tjenesten inkludert? Je li usluga uključena? Jeg vil jane Htio bih platiti, molim. Tu kafe, vaš so snil? Dvije kave, molim. Vil du ha desert? Želite li desert? Hvor denne? Koliko ovo košta? Ja vil ha noe billigere. Htio bih nešto jeftinije. Ja vil gjerne ha noe slikt. Htio bih ovako nešto. Ja letreter. Ja sam u potrazi za... Naj, ikke Ne, ne tako. Mange tak. Puno hvala. Veš Molim. I or. Ove godine. Nesto or. Sljedeće godine. I fjur. Prošle godine. Om to dager. Za dva Innen to dager. Urokku dva dana. For to dager siden. Blie dva dana. To ganger. Dva poter. Tre ganger. Tri poter. En gang til. Yošjednom. En gang til. Åpet. I tide.

Klokka åtte, klokken åtte. Sati. Klokka er rett. Klokken er rett. Jeden er ett. Klokken er åtte. Det er åtte. Kvart over åtte. Sati. åtte. i Åtte timer og femten minutter. Sati i halv åtte, halv ni. Pola, osam, pola, devet. Kvart po ni. Četvre do devet. Ote timere femti minutir. Osam sati i pedeset minuta. Ti minuter til ni. Deset minute do devet. Oto mornan. Osam sati ujutro. Fire po etim Četiri sata popodne. 8 om natten 8.00 om natten. Osem sati, noću. Vem? Tko? Vem er da? Tko je to? Va? Što? Va je? Što je? Va er dette, va je er Što je to, što je to? Va je da borte? Što je to tamo? Va sa du? Što si rekao? Hva sa du, Hva var det du sa? Što si rekao, što si govorio? Nor? Kada? Når går toget? Kada vlak polazi? Hvor? Gdje? Hvor er banen? Gdje je podzimna željeznica? Vilken? Koji? Vilken buss går Hamburg? Koji autobus putuje do Hamburg? Hvorfor? Zašto? Hvorfor ikke? Zašto ne? Vodam? Kako? Hvordan går det? Kako ide? Kako ide? Vodam har du det? Kako si? Hvor mye? Koliko? Hvor mange? Koliko? Hvor mange kilometer. Koliko kilometara? Hvor langt. Koliko daleko? Vil du ha? Dali želiš? Har du list på? Želiš li? Penguenoriebook.com. Ši, ja snakortisk. Govorim njemački. Ja snakir ikke ispansk. Ja ne govorim španjolski. Snakir du spansk? Govoriš li španjolski? Lit. Ma malo. Fra her dar? Odavde do tamo. Po jernbanestasjonu? Na željezničkoj stanici. Po platformen? Na platformi. I toge. U vlaku. Ja studerer, jeg lærer. Učim, učim. Jeg studerer, jeg tar hovedfag. Studiram, studiram. Jeg går, jeg drar. Idem, odlazim. Stoppe. Stopp. Stopp her. Stanite ovdje. De er u redu je. Ja kom, ja i Mogu, ja mogu. Kom njaj Mogu li. Kom ja. Mogu li. Kom je fo. Mogu li dobiti. Oblik Biti pozvan. Ja jeter heter, ja heter. Moje ime je, zovem se. Fra vilket land. Iz koje zemlje? Fra vilket lom kommer Iz koje zemlje dolazite? Jeg ja kommer. Dolazim. Jeg ja kommer fra USA. Dolazim iz Sjedinjenih država. Der, der, de ir. Postoji, postoji i daje. da je. devar, var, det var, Bilo je, bilo je, devalo se. Jeg elsker … Volim. Jeg liker … ja Javolim. Liker du … Dali Walis? Unnskyld meg. Ispritsjajte me. Unnskyld meg. Og prostite. Jeg har imam. Selvfølgelig. Næravna. Sikkert Sigurna. Har du en engelsk meny? Imate li engelski meni? La osko. Idemo. Hvordan sier Kako se kaže? Merk Pažnja. Penguinoriebook.com Jenta D. Molimo vas da to ponovite. Ja önskir. Želim. Ja vilike. Ne želim. Ja vilike go. Ne želim ići. Ja vilike ha en buk. Ja vilike ha noom buk. Ne želim knjigu. Ne želim knjigu. Ja veljana. Volio bih. Ja vilike likt. Ne bih volio. Ja veliki rajsa. Ne bih volio putovati. Ja veliki like desar. Ne bih voljela desert. Ja har. Imam. Ja har ikke, eller ja har ingen. Nemam, ili nemam. Det er. To je. Det er Nije. Du har. Imaš. Du har ikke, eller du har ingen. Nemete, eller Nemete? Jeg vet. Znam. Jeg vet ikke. Neznam. Jeg forstår. Razumjem. Jeg forstår ikke. Ne-razumjem. Jeg snakker engelsk. Govorim engelski. Jeg snakker ikke spansk. Ne govorim španjolski. Ja liker. Ja volim. Ja Ne volim. Dea postoji Postoj, postoj. Dea det, er ikkje, det, er det Nema, nema. Sjendret salongen. Kozmetički salon. Han er stor. On je velik. Er han stor? Jeli velik? Er det stort? Jeli veliko? Du har en bil? Imas auto? Har du en bil? Imaš li automobil? Toga je på Vlak je na stanici. Er toget po stasjon. Jeli vlak na stanici? Du forstår. Razumiješ. Foštude? Da li razumiješ? Det stor. Preveliko je. det Je li prevelik? Dear er det Postoji, Ni, A det langt herfra? Daleko je odavde. Du vil. Ti želiš. Vil du ha? Da li želiš? Der. To je. Er de? jeli. Je li? Što je? Det er et Postoji soba s tušem. Er Postoji li soba slušen? Ja jamo? ja mu. Moram, moram. Ja mu Moram kupiti. Ja mu sjepa bilet fru rajsa. Moram kupiti kartu za putovanje. Ja buda. Trebao bih. Vur mlade. Koliko si star? Vur budu. Gdje živiš? Vis maj, vis det maj. Pokaži mi, pokaži mi. Ru ned. Uspori. Ja vil go. Ja želim ići. Har du ant? Imate li još nešto? De ta stort. Suprotnost velikom. Ja kjener ikore. Ne znam riječ. Det betir.

Gdje je Mihajlov Kovčeg? Veli bra. Vrlo dobro. Self-fugli, er klart. Naravno, to je jasno. U ko? U redu. U ko problem? Okej, okay, nema problema. Ike vešt. Nije loše. De er doli. Nije loše. Da Dobro. Dobro je. Ja jestem. Ja, Głodny sam. Ja jestem ja, törst. Jeden sam. Ja jest ja, mi je. Ja, ja kol. Hladno mi je. Hengwenoriebook.com Jeg er trøtt. Umoransom. Det er fint vær, det er nydelig vær. Det er kaldt. Det er, det er varmt. Toppløye. Det er kult. Solje. Det er sol. Je suntsjana. Det blåser. Vjetrovito je. Unče maj, nrgonaste tog te Madrid. Oprostite, kada kreće sljedeći vlag za Madrid? Toge gorom ti minutir. Vlag polazi za deset minuta. Degor kroken ti monan. Polazi u deset sati ujutro. Bur mi je kostren bilet. Koliko košta karta? Første eller andre klasse? Prva eller druga klasse? Andre klasse, vær så snill? Druga klasse, malim. Det er 200 euro, det gir 200 euro … 200 euro. To chini 200 euro. I morgen klokken ti, eller Han vil gjerne ha bellet til toget til Paris. Sutra og

Koji? Ima ih mnogo. Dea nummer fem. To je broj petak. Tusen tak. Hvala vam puno. Godan denne bussen til stranden? li ovaj autobus na plažu? Nei, tale fem går til stranden. Ne, broj pet ide na plažu. Når går den siste bussen til stranden? Ukoliko sati polazi zadnji autobus za plažu. Den siste bussen går klokken 5.20. Posljednji autobus polazi u 5.20 i dvadeset sati. hvor er bank? Oprostite, molim vas, gdje je najbliža banka? Hva trenger du? Što trebaš? Jeg vil bytte litt penger. Htio bih promijeniti novac. Det er en bank på den andre siden av gaten, til høyre. S druge strane ulice, s desne strane, nalazi se banka. Va er valutakursen i dag? Kolik je danas tečaj? Det er 1 dollar 22 cent per euro. To je 1 dolara 22 za euro. Ja vil kjøpe euro. Hvor mange? Koliko? Jeg vil bytte et dollar. Jeg vil også gjerne ha noen mynter. Der er du. Tositi. Tusen takk. Unnskyld meg, har du fortsatt rom å leie, unnskyld meg, har du fortsatt ledige Oprostite, molim vas, imate li još soba za iznajmljivanje? Oprostite, molim vas, imate li još slobodnih soba? Ja, selvfølgelig. Da naravno.